Ej, čao dragi džepstranci, evo, kratko ovdje, u ovom video klipu, malo sam ga sad drukčije snimio preko webcama, jer da ne zaboravim. Ovdje je jedan men napisao na Instagram Jobsteru da mu dadnem savjet u koji smjer da on ide, znači koji biznis da kreni. I sad ću vam pročitati o čemu se radi. Piše, naime radi se o pokretanju nekog svog biznisa, najviše me zanima turizam, otvaranje restorana, iznajmljivanje ili prodaja nekretnina. I to je to, ili iznajmljivanje i prodaja nekretnina. I ako imate neki savjet, onda kudi kako krenut, onda mi dadnete savjet, tako. Unaprijed hvala. To je to. Dragi džubstranac, moj savjet u tome konkretno da fokusiraš se na jednu od tih stvari za početak. Moraš se fokusirati na jednu stvar za početak i konkretizirati svoju ideju. Ti se zanimaš za turizam. Šta konkretno? Hoćeš da turiste neke da dođu kod tebe, da ti vodiš kroz grad ili hoćeš da im iznajmljuješ neki stan, apartman apartman jedan gdje se mogu provesti ili šta konkretno ti u turizmu hoćeš uraditi. Onda se zanimaš za restoran, je li to možda restoran za turiste, na nekom mjestu za turiste, hoćeš li krenuti restoran ili kuhaš ili si menadžer ili imaš li iskustva u restoranu? I otvaranje kupovine nekretnina, iznajmljivanje nekretnina, prodaje nekretnina, i to je okej. Okay. Ali za nekretnine ti treba jedan financijski fundament. Znači, trebaju ti pare da možeš dobiti kredit od banke za tvoju nekretninu. To je to, o tome se radi. I gdje sad tu počet? Gdje sad tu počet? Tu je teško sada reći počni ovdje ili ovdje. Ti za sebe moraš odlučiti gdje se ti možeš fokusirati, na koju vrstu to ti biznisa se možeš fokusirati. Ako imaš već iskustvo, recimo u restoranu, ako si kuhar, onda razmisli o tome negdje, iznajmiti je bio prije restoran, iznajmiti sada ti taj restoran i početi tu sa biznisom. I onda mogu početi sa restoranom, recimo. Sa restoranom počneš, biznis ti ide, nešto ti ostane od para, možeš nešto uštediti, platiš porez na kraju godine i tako dalje, imaš jedan dio. I onda na kraju godine imaš razgovor sa bankom, recimo. Ili poslije 3 godine imaš razgovor sa bankama i pitaš ili ima mogućnost kredit dobiti za jednu malu nekretninu, mali stan negdje u blizini tog restorana, recimo. I onda kreneš, kupiš taj apartman, recimo. Tu dođu turisti. Onda opet se to malo vrti. Znači, mora i tu malo iskustva dobiti, kako turisti reaguju, kako organizirati, kako da se očisti, mora i to čišćenje biti organizirano tamo vamo. I onda uhodaš se u taj smjer. I onda imaš turiste tu u jednom stanu koji dolaze možda i u tvoj restoran. Onda vidiš i to ide dalje. I onda od toga što si uštedio opet, možeš drugi stan financirate sa drugim kreditom i to se otplaćuje taj kredit sa ljudima, turistima što dolaze u taj stan, u ta dva stana. Možda i treći stan na tom mjestu kupiti. Imaš onda restoran, imaš 3 stana. I to je od današnjeg dana sigurno jedna investicija vremenska od sljedećih 5 do 10 godina. To neće ništa preko noći doći. Ko ti obeća da ćeš preko noći biti bogat, on ti laže ili hoće ti nešto prodati, što ti ne treba.
I uglavnom, to su te mogućnosti u mojim očima. Fokusiraj se na jednu stvar, kreni s jednim, ili ako radiš, ako te zanima turizam, počneš raditi u turizmu. Imaš neki posao tu, ne mora biti tvoj biznis, ali imaš neki posao. Imaš iskustva onda, imaš neke pare što se vrte i od tih para koliko toliko možeš nešto uštediti, nadam se. I uštediš te pare na jedan način. I od tih para što si uštedio, odeš banci i dobiješ, u najboljem slučaju, jedan kredit za jednu nekretninu. To se opet samo od sebe otplaćuje. I onda drugu nekretninu uzmeš, treću i tako dalje. Sljedeći 10-20 godina. Mi stalno mislimo o sljedećim 10-20-30 godina. Ne od danas do sutra, nego sljedeći 10-20-30 godina gdje imaš, gdje se trebaš fokusirati i strategično misliti o tome. Ne samo brze pare. Brze pare možeš dobiti u prostituciji, možeš dobiti sa nekim drogama, možeš dobiti sa puškama. To su brze pare, ali to ima i riziko jedan. To možeš ti raditi što god hoćeš, ali to ima veliki, veliki riziko, ali možeš i velike pare dobiti, sigurno. Ali to moraš ti razmisliti, jel to zavrijedno taj riziko upast u to i možda i umrijeti u tom biznisu. Sve drugo je laž, sve drugo nemaš puno mogućnosti doći brzo do para. Treba ti znanje, treba ti investicije, znači u sebe moraš investirati, u svoje znanje moraš investirati i strategiju napraviti za taj biznis. Jednu strategiju i jedan prvi korak, moraš se fokusirati na jednu stvar gdje možeš dobiti pare i gdje možeš štediti nešto i od toga što si uštedio, kupiti onda sa kombinacijom sa bankom jednu nekretninu, jedan stan, drugi stan, treći stan i onda tako dalje misliti i tako dalje razvijati biznis za svoju glavu. Eto, to je to što bi ti ja mogu preporučiti. Fokusiraj se, kreni korak po korak i ako imaš još neke pitanja, javi se. Sve najbolje na tvom putu želim. Čujemo se, vidimo se. Ćao.